Dame i gospodo, poštovani uzvanici, dragi naši prijatelji, dobar dan i dobrodošli. Povod našem današnjem okupljanju ovdje u Velikoj dvorani Parlamenta Bosne i Hercegovine jeste javna rasprava o prijedlogu transformacije javnog RTV sustava Bosne i Hercegovine. Organizatori ove javne rasprave su Klub Hrvatskog naroda u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i Hrvatski narodni sabor Bosne i Hercegovine, odnosno Odjel za kulturu, sport, medije i informiranje Glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine. S obzirom da je spomenuti prijedlog transformacije javnog RTV sustava Bosne i Hercegovine napravljen u okviru Odjela za kulturu, sport, medije i informiranje Glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine, u prvom dijelu javne rasprave prijedlog će nam predstaviti gospodin Ivan Vukoja, voditelj odjela, gospodin Ilija Musa, voditelj pododjela za medije i informiranje, te Antonio Beus, član pododjela. Domaćin i predsjedatelj ove javne rasprave bit će gospodin Božo Ljubić, predsjednik Glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine, stoga molim gospodina Ljubića da nam se obrati prigodnim riječima. Zahvaljujem, dame i gospodo, dragi sudionici ove, poštovani sudionici ove rasprave, dakle, izražavam zadovoljstvo u ime Glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora, što smo se okupili u ovakvom broju i u ovako respektabilnom sastavu. Dozvolite mi da ispred Glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora pozdravim naravno sve vas ovdje, ali dakle u prvom redu izrazim zadovoljstvo što je s nama ovdje i predsjednik Hrvatskog narodnog sabora i član predsjedništva Bosne i Hercegovine dr. Dragan Čović, predsjedateljica zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine sa kolegama i kolegicama zastupnicima, predsjedatelj Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine gospodin Bariša Čolak sa svojim kolegama iz Doma naroda. Također ovdje pozdravljam predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine gospodina Čavaru, predsjedateljicu Doma naroda Federacije gospođu Bradara. Pozdravljam hrvatskog veleposlanika u Bosni i Hercegovini gospodina Dalvekija, zamjenika predsjednika vijeća ministara gospodina Bevandu sa članovima vijeća ministara ovdje. Naravno također pozdravljam sve kolege, članove predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora, članove voditelje odjela Glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora i naravno sve vas ovdje, posebice mi je drago da su danas ovdje s nama djelatnici iz medija, jer je tema danas transformacija javnog RTV sustava u Bosni i Hercegovini. Ja mislim da nema nikoga ovdje u ovoj dvorani, kao i u javnosti Bosne i Hercegovine, koji može biti zadovoljan sa postojećim RTV sustavom u Bosni i Hercegovini, koji se zapravo, evo, 10 godina nakon donošenja, bolje reći nametanja zakona, pokazao neprovedivim, koji je fragmentiran, koji je tehnološki zaostao, koji je financijski neodrživ i naravno, dakle, to je motiviralo Hrvatski narodni sabor, odnosno Glavno vijeće, a posebice činjenica da hrvatski narod, kao jedan od 3 konstitutivna naroda, u ovom RTV sustavu se ne može naći svoju vidljivost, prepoznatljivost, sustav koji ne reproducira, dakle, osnovne identitetske vrijednosti hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, jednog od 3 konstitutivna naroda, ne može biti, dakle, zadovoljiv ni za koga ovdje u Bosni i Hercegovini. Dakle, ovi modeli koji će vam prezentirati gospodin Vukoja, voditelj odjela za kulturu, sport i medije, zapravo omogućava uspostavu RTV sustava u Bosni i Hercegovini na principima suvremenih javnih RTV sustava. Ovi modeli također afirmiraju zajedničke vrijednosti Bosne i Hercegovine, ali isto tako i one pojedinačne interese svakog od 3 konstitutivna naroda. Struktura javnog RTV sustava koji ćete vidjeti kroz ove modele, dakle, njegovo financiranje, upravljanje zapravo jamči njegovu neovisnost i prihvatljivost za sve narode u Bosni i Hercegovini. S druge strane, on slijedi i referira se i na rezoluciju Europskog parlamenta koja je usvojena prije nekoliko dana u Strasbourgu, a koja se u njoj odjeljku koji se tiče medija u članku, mislim, 37,
koji poziva sve u Bosni i Hercegovini da pristupe mjerama za održivost RTV sustava u Bosni i Hercegovini, da omoguće informiranje na RTV sustav Bosne i Hercegovine na jezicima konstitutivnih naroda i da omoguće naravno financiranje sustava kako bi on postao održiv i financijski i politički neovisan. Dakle, toliko od mene, ja ću se kasnije još obratiti u ovom dijelu, dakle, koji se tiče backgrounda ustavno-zakonskog, koji zapravo će pokazati kako smo došli do ovdje gdje jesmo sada. Hvala lijepo. Zahvaljujemo gospodinu Ljubiću. A sada molim gospođu Borjanu Krišto, zamjenicu predsjedatelja Zastupničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine, da pozdravi ovaj cijenjeni skup. Hvala lijepa, poštovani hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine, poštovani predsjedniče federacije, sa svim dužnosnicima svih razina vlasti u Bosni i Hercegovini, poštovani organizatori, sve vas srdačno pozdravljam i veliko mi je zadovoljstvo što mogu vas pozdraviti baš ovdje u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine i što imam priliku kazati nekoliko riječi na ovoj nadasve važnoj i aktuelnoj temi kojoj svi moramo posvetiti puno pozornosti budući se tiče svih nas, ali i generacija koji dolaze. Postojeći javni RTV sustav zasnovan je na nepravednom entitetskom principu kojim smo dovedeni u situaciju da Hrvati kao jedan od konstitutivnih naroda u Bosni i Hercegovini nemaju jedno od temeljnih prava, a to je pravo na informiranje na vlastitom jeziku. Pored nedostatka medija na vlastitom jeziku, također su u postojećem sustavu općenito zanemarena područja na kojima žive Hrvati, te su samo ovo neki od razloga zbog kojih godinama tražimo rješenje za izmjenu javnog RTV sustava i dugotrajno rješavanje financijskih problema javnih emitera. Mediji za kakve se zalažemo trebaju bez ikakve diskriminacije drugih u informativnom, obrazovnom i zabavnom programu emitirati sadržaje koji promiču kulturne, povijesne, umjetničke te druge vrijednosti svih konstitutivnih naroda, tako i hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, što naravno trenutno nije slučaj. Isto tako, ovi mediji moraju istinito, pravovremeno i objektivno izvještavati o svim pojavama u našem društvu, naravno ukazujući i na ono što je negativno. Sve do sada ponuđena rješenja vezana za RTV sustav u Bosni i Hercegovini, to jest prijedlog izmjena i dopuna zakona RTV sustavu koji su prolazili kroz parlamentarnu proceduru, nažalost nisu počivali na ovakvim principima i nisu imali za cilj sustavno rješavanje problema RTV sustava. Zapravo, ovdje se radilo o zastupničkim inicijativama kojima se samo tražilo produljenje naplate zakonski neutemeljene RTV pristojbe, koja se usput rečeno običnim prigovorom ruši na sudu. Smatram da su ovakve inicijative bile i jesu kontraproduktivne, te dovode RTV sustav i njene zaposlenike u dugotrajno lošiju situaciju, te samo odgađaju neizbježno, a to je kompletna i sveobuhvatna rekonstrukcija postojećeg ustroja RTV sustava. Ovakvi prijedlozi koje smo imali na sjednicama ne odgovaraju ni glavnom ustavnom principu konstitutivnosti naroda u Bosni i Hercegovini. Zakonska rješenja koja se tiču javnog RTV sustava u Bosni i Hercegovini i za koja se hrvatski predstavnici zalažu moraju se kretati u pravcu cjelovitog rješenja problema od organizacije samog sustava do održivog financiranja. Između ostalog trebamo pristupiti detaljnoj analizi rada uprave, jer zasigurno Hrvati nisu doveli javni RTV sustav u financijski nezavidnu situaciju kako se danas u javnosti želi prikazati. O važnosti ove današnje konferencije govori i sam njen naziv, model održivog ustroja javnog RTV sustava Bosne i Hercegovine, sukladan temeljnom i nadkrovljujućem načelu Ustava Bosne i Hercegovine, a to je načelo konstitutivnosti naroda. Sigurna sam da će ova konferencija rezultirati kvalitetnim zaključcima i iznjedriti model koji će biti na tragu rješenja kako problema financiranja, tako i problema i prava Hrvata na informiranje na hrvatskom jeziku, tako i svih ostalih problema koje imamo u trenutnom funkcioniranju ili bolje reći nefunkcioniranju RTV sustava. Vjerujem da će današnji zaključci i prijedlozi biti podržani od strane svih drugih koji razmišljaju dugoročno te kojima je stalo do trajnog rješenja problema naših medija. Još jednom vam izražavam dobrodošlicu na ovu konferenciju, radujem se produktivnim raspravama koje su okrenute ka budućnosti i koje će doprinijeti uistinu rješavanju ovih problema. Hvala vam na pozornosti. Dragi prijatelji,
dragi organizatori, uvažene dame, gospodo, svi vi koji ste danas zajedno s nama ovdje kako bi tražili rješenje cjelovitog preustroja organizacije sustava medija i transformiranja javnog RTV sustava Bosne i Hercegovine, uistinu mi je drago da vas mogu pozdraviti, jednako kao sve vas goste koji ste došli ovdje, ako vas mogu taj smijen tako nazvati, uz nas već pozdravljeni veleposlanik naše konzulice iz Mostara. I svi dragi prijatelji, uvjeren sam da sve ono što smo radili zadnjih 15 godina sa manje ili više uspjeha, otvarali pitanje te naše elementa jednakopravnosti kad je sustav informiranja medija u pitanju, evo danas će kroz ovu javnu raspravu dobiti, ja vjerujem, jednu potpuno novu dimenziju. Dobijamo šansu da u cjelovitoj transformiranju javnog RTV sustava Bosne i Hercegovine riješimo i pitanje sadašnje nefunkcionalnosti, financijske i organizacijske neodrživosti, ali i ispunjenja onih osnovnih normi od evropskih konvencija, rezolucije koje je već malo prije spomenuta ovdje, do našeg naravno Ustava. Vjerujem da je ovo prigoda da svima drugima u Bosni i Hercegovini pošaljemo jednu jasnu poruku da se da organizirati na jedan cjelovit, do kraja transparentni način javni RTV sustav Bosne i Hercegovine i da se u njega uz organizacijske forme ugrade i sve nužnosti kada je u pitanju nova tehnologija, što ćemo svakako morati uraditi. Evo, prigode da kroz ovu javnu raspravu otvorimo i možda neke dileme i da pozovemo sve naše predstavnike u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine da zajedno s nama, ne više selektivno zbog potrebe financijske ili opće održivosti sadašnjeg javnog RTV sustava za kojeg smo često znali kazati da je apsolutno neprihvatljiv, za nas neprihvatljiv, neodrživ kao predstavnike hrvatskog naroda. Vjerujem da ovo što je radilo glavno vijeće i naš odjel koji u osnovi u sve drugo bavi se medijima i informiranjem, pa jedna veliko hvala na ovome što ste do sad uradili, pa i organiziranju zajedno ovdje sa našim parlamentarcima ove javne rasprave, da će u konačnici morati polučiti rezultat. Ja vam želim da danas svi damo doprinos da rješenja koja ćemo vidjeti kao cjelovita i možemo i prepoznati kao takva, a onda zajedno razraditi sa našim prijateljima u parlamentarnoj skupštini, bez obzira da li se radi o parlamentarnoj većini na razini Bosne i Hercegovine, opoziciji, na isti način promišljamo budućnost Bosne i Hercegovine, da bar u ovom segmentu našeg organiziranja osigurava one elemente ustavne, onda su istucili jednakopravnosti. Evo, još ću jednom kazati, dobrodošli, želim puni uspjeh u redu vama, u ime glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora, osobito odjela, od srca hvala. Svako dobro živjeli. Hvala predsjedniku Čoviću. A sada slijedi radni dio javne rasprave kojom će predsjedati gospodin Božo Ljubić. Dakle, dame i gospodo, u ovom radnom dijelu zapravo mislim da je primjereno početi sa onim kako smo došli i u kojem okviru trebamo funkcionirati u buduće. Dakle, postojeći RTV sustav Bosne i Hercegovine funkcionira, ili bolje reći ne funkcionira, sukladno zakonskim rješenjima koje je nametnuo visoki predstavnik 2005. godine, koji zapravo hrvatskom narodu, kao jednom od tri konstitutivna naroda, ne omogućava ono što svaki narod koji je tvorbeni narod treba uživati, to je medijska autonomija kao poseban vid kulturne i političke autonomije. Postojeći RTV sustav je zapravo dizajniran po modelu teritorijalnog ustroja Bosne i Hercegovine i sukladno tome zapravo ne slijedi onaj osnovni i natkroljujući princip Ustava Bosne i Hercegovine, a to je princip konstitutivnosti i jednakopravnosti tri konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini, koji bi morao jamčiti svakom tri konstitutivna naroda, dakle, pravo na medijsku i kulturnu autonomiju u Bosni i Hercegovini. Pored toga, postojeći model nije uskladan niti s odlukama Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, kako one iz 98. godine, tako i ove nedavno temeljem, dakle, presude o Domu naroda, a to je, dakle, princip konstitutivnosti sva tri naroda na čitavom teritoriju Bosne i Hercegovine. Jer niti jedan entitetski servis, regionalni ustroj, ne pokriva čitavu teritoriju Bosne i Hercegovine, ali isto tako ne afirmira na isti način niti interese sva tri konstitutivna naroda. Stoga, dakle, model koji ćemo mi danas imati prilike ovdje vidjeti i koji će nam predstaviti odjel za
kulturu, sport i medije, zapravo uistinu slijedi taj princip konstitutivnosti sva tri naroda na čitavom teritoriju Bosne i Hercegovine, jer zapravo afirmira zajednicu Bosnu i Hercegovinu na način da će biti ustrojen jedan krovni, da tako kažem, državni servis, ali isto tako afirmira i prava konstitutivnih naroda na njihovu, dakle, identitetsku reprodukciju u svim oblastima, uključujući nacionalnu, društvenu, političku, kulturnu i svaku drugu. Zapravo, ovaj model koji ćemo danas predstaviti ovdje slijedi najbolje iskustva funkcionalnih sustava multietničkih ili višenacionalnih država u Europi i naravno on se referirao uglavnom na dva sustava koja su najbliža onomu što Bosna i Hercegovina jeste, to je belgijski i švicarski model, s tim što ovaj sustav, kao što ćemo vidjeti kasnije, slijedi u suštini taj integrativni model koji je primijenjen u Švicarskoj, gdje također postoji jedan državni servis i gdje postoje servisi za sve četiri jezične i, da tako kažem, kulturne skupine u Švicarskoj. Što se tiče ovoga modela koji ćemo danas imati priliku ovdje predstaviti, zapravo on predviđa uspostavu jednoga servisa na razini države i tri servisa koja će afirmirati na najbolji mogući način interese svakog od tri konstitutivna naroda. Međutim, prije nego što pređemo na predstavljanje ovih modela, ja bih želio ovdje podsjetiti sve nas kako smo mi došli do toga da danas imamo ovakav sustav, za koji sam malo prije rekao, i da je neprovediv, jer ni zakon nije implementiran već preko skoro 10 godina, a isto tako nije financijski ni održiv. Ja ću vas podsjetiti, a to mogu reći iz vlastitog iskustva, jer sam bio ministar u Vladi Federacije, pa prije toga Republike i Federacije, do 2001. godine, da je 1999. godine visoki predstavnik Carlos Westendorp sukladno načelima i Washingtonskog i Daytonskog mirovnog sporazuma donio odluku o uspostavi sustava emitiranja u Bosni i Hercegovini koji je predviđao, dakle, jednu televiziju, federalnu televiziju u Sarajevu koja je sukladno zakonu o RTV-u Federacije Bosne i Hercegovine trebala emitirati program na dva kanala, od kojih jedan u pravilu na bosanskom jeziku, a drugi u pravilu na hrvatskom jeziku, dok je bivša televizija Republike Srpske postala RTRS, dakle radiotelevizija Republike Srpske. Međutim, desilo se i prije nego što je, dakle, ova odluka i ovaj zakon implementiran, 2001. i 2002. Visoki predstavnik Petrić je zapravo potpuno promijenio koncept i od dva kanala predviđena za informiranje na jezicima dva naroda u Federaciji Bosne i Hercegovine stvorio se jedan krovni BHRT i na taj način zapravo je hrvatski narod u prvom redu ostao bez mogućnosti da bude prepoznat, da bude vidljiv, da budu zastupljeni interesi i kulturni, i povijesni, i nacionalni, i politički hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini i to stanje se zapravo proteže sve do danas. Zapravo, taj zakon je donešen opet nametnut praktički 2005. godine i to kako? Suprotno, dakle, volji legitimno izabranih predstavnika Hrvata na bilo kojoj razini u Bosni i Hercegovini, a nakon što je zastupnik iz reda hrvatskog naroda, mislim da je bio Velimir Jukić, izrazio, dakle, povredu vitalnog nacionalnog interesa i nakon što je Ustavni sud odlučivao o tome, opet protivno stajalištu sudaca Ustavnom sudu iz reda hrvatskog naroda, taj je zakon u konačnici stupio na snagu. Međutim, kao što je vama poznato, posebice vama iz medija, on nikada nije do sada implementiran u cjelini jer nikada nije uspostavljena korporacija
koja bi trebala, dakle, praktički servisirati sve ove postojeće servise u Bosni i Hercegovini. Što znači da je zapravo vrijeme danas da pristupimo cjelovitoj, da tako kažem, redizajnu RTV sustava u Bosni i Hercegovini, kako bi on zapravo zadovoljio ono što Bosna i Hercegovina jeste, dakle Bosna i Hercegovina država tri konstitutivna naroda. S druge strane, ja želim reći da je bilo pokušaja i prije da se uvedu promjene u ovaj RTV sustav, pa je Dom naroda 2008. godine donio odluku da se uspostavi kanal na hrvatskom jeziku. Tada sam bio ministar komunikacija i prometa i uspostavio sam odgovarajuća povjerenstva koja su trebala izraditi laborat i u financijskom, i u tehnološkom, i u tehničkom smislu, i taj laborat je zapravo jedan vrlo opsežan dokument koji je pokazao, dakle, provedivost tog novog načina. Međutim, nažalost, kada je došlo u parlamentarne klupe, taj prijedlog nije prihvaćen. I naravno, danas se nalazimo u ovoj situaciji u kojoj se nalazimo, dakle, imamo fragmentiran sustav, imamo probleme zapravo u komunikaciji servisa prema servisima, dugovanja. Zapravo imamo jednu situaciju, a da ne kažem, naravno, i ponavljam ponovo, dakle, imamo jedan čitav konstitutivni narod koji je zapravo depriviran od onoga što svaki narod ima u Bosni i Hercegovini od mogućnosti da se bude prepoznat u svom političkom, identitetskom, nacionalnom, kulturnom i svakom drugom pogledu. Ja želim reći ovdje da ovi modeli zapravo koje će iznijeti tim na čelu sa gospodinom Ivanom Vukojom zapravo zadovoljavaju sva ona načela na kojima su ustrojeni suvremeni RTV sustavi u europskim zemljama, posebice u onim multinacionalnim, ali isto tako je prilagođen i određenim specifičnostima Bosne i Hercegovine. Ja istinski, evo, i kao predsjednik Glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora i član predsjednika Hrvatskog narodnog sabora, apeliram na sve da sve ove modele i sve ove prijedloge saslušamo, dakle, u dobroj vjeri, da u vremenu koje će biti ovdje vama svima predočeno, damo svoje određene primjedbe, prijedloge i eventualno dopune da bi mogli krenuti dalje u implementaciju ovih rješenja. Hvala lijepo i ja pozivam gospodina Ivana Vukoju da zajedno sa svojim suradnicima predstavi ove modele. Hvala. Dobar dan i lijepi pozdrav svim nazočnima. Kao što ste već više puta danas imali prigodu čuti, Odjel za kulturu, sport, medije i informiranje Glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora napravio je prijedlog transformacije javnog RTV sustava Bosne i Hercegovine namijenjen harmonizaciji i integraciji bosansko-hercegovačkog javnog i medijskog prostora. Prije nego što smo napravili svoj model i prije nego ga izložimo, mi smo htjeli da u izradi ovog prijedloga i modela iskoristimo sva pozitivna iskustva identitetskih sličnih europskih pluralnih demokratskih država. A o tom segmentu će nešto više reći kolega Ilija Musa. Hvala lijepa, lijep pozdrav svima. Dakle, u izradi prijedloga Hrvatskog narodnog sabora vodilo se računa o iskustvima europskih višenacionalnih država. Prije svega, vodilo se računa o funkcioniranju RTV sustava u Španjolskoj, Belgiji i Švicarskoj, gdje se uvažavalo prije svega demografske, povijesne, pa i ustavne činjenice o konstitutivnosti naroda u tim državama, ali se vodilo računa i o refleksijama funkcioniranja državnog sustava na uspostavu RTV sustava kojim se promiču i identitetske i kulturne i jezične samosvojnosti svih tih naroda, ali i zajedničke vrijednosti. Ako govorimo o španjolskom centralizirajućem modelu, onda tu moramo naglasiti da segmentima nije omogućeno osnivanje vlastitih sustava, odnosno servisa na nacionalnoj razini. Omogućeno je na regionalnoj razini osnivanje radiotelevizijskih kuća, tako da u Španjolskoj na državnoj razini funkcionira jedan RTV servis s pet kanala, dok su
prije svega dakle dva regionalna, jedan na baskijskom jeziku omogućeni i jedan na katalonskom. Ovaj na baskijskom emitira jedan program isključivo na baskijskom jeziku, dok drugi emitira program na španjolskom jeziku. A zanimljivo je da TV3 katalonski, koji se smatra najvažnijom regionalnom postajom u Španjolskoj i šire, emitira sve programe isključivo na katalonskom jeziku, dok španjolske filmove sinkronizira, dakle, sve osim španjolskih filmova sinkronizira na katalonski. Financiranje u Španjolskoj dosta u posljednje vrijeme problematično, posebno od 2009. godine, kada je ukinuta mogućnost financiranja iz oglašavanja. Od tada servis na državnoj razini funkcionira s poteškoćama, međutim, regionalni servisi dolaze do velikih problema, pa su nužna subvencioniranja regionalnih vlada. U Španjolskoj je zanimljivo da programski sadržaj ističu integracijske čimbenike vrijednosti, a načelno su namijenjeni svim recipijentima koji ih mogu pratiti obzirom na dostupnost. Ako uzmemo belgijski dezintegrirajući model u obzir, onda imamo potpuno odvojene javne RTV sustave. Tu su RTV sustavi svakoga od segmenata, Flamanaca, Valonaca i Njemaca, i njima su osnovani, dakle, Valonski RTV sustav, Njemački RTV sustav i Flamanski RTV sustav, pa je tu bitno naglasiti da i jedan od segmenata, dakle, Njemačka zajednica u Belgiji, koja ima samo 0,7% stanovnika, ostvaruje pravo na svoj TV kanal koji emitira putem kabelskih operatera. Organizacijska struktura je takva da ne postoji jedinstven RTV sustav na razini države, niti postoje preporuke o razmjeni i ujednačavanju programa. Financiranje je također samosvojno za svaki od segmenata. Dok se Flamanska RTV financira putem flamanskog proračuna, Valonska se u isto vrijeme financira putem RTV pristojbe. Ako govorimo o programu i recipijentima, onda je bitno naglasiti da ne postoji obvezan praksa razmjene programa. Model dozvoljava potpunu nezainteresiranost različitih sustava za praćenje događaja na drugim prostorima. Kadrovska politika preferira isključivo kadrove jednog segmenta, a uređivačka politika ne može se reći da potiče raskol u državi, međutim ne promovira nikakve zajedničke vrijednosti. Prema istraživanjima je dokazano da pripadnici jednog segmenta uglavnom prate svoj RTV sustav, dok druge ignoriraju. Švicarski sustav, s obzirom na prilike u Bosni i Hercegovini, smatramo najboljim sustavom kojim se može riješiti pitanje organizacije RTV sustava na našim prostorima. Ovdje, u integrirajućem modelu, posebnost segmenata se uvažavaju, ali se pokušava istaknuti zajedničke integracijske vrijednosti švicarskog društva. Segmenti u ovom modelu ne vide gotovo nikakvu opasnost od pokušaja asimilacije ili programa koji ne bi uvažavali njihove jezične, kulturne, tradicijske, pa i druge posebnosti. Istodobno, ne vide se opasnosti od stvaranja zajedničkih vrijednosti, te svjesno i samostvojno pristaju na ovakav sustav organiziranja RTV sustava. Dakle, svakom segmentu je omogućeno osnivanje RTV servisa u sklopu zajedničkog sustava. Tako da, u Švicarskoj djeluje jedan sustav koji obuhvaća tri RTV postaje, koji obuhvaća tri radijske postaje za njemačku, francusku, italijansku jezičnu regiju i jednu radijsku postaju za retroromansko jezično područje. Također, tu su i dva televizijska kanala za njemačku, francusku, italijansku regiju koji emitiraju programe i na retroromanskom. Upravljačka struktura je takva da se zasniva na jednakopravnosti svih segmenata u javnom RTV sustavu na cijeloj državnoj razini. Od 2007. švicarski RTV sustav otvara prvi TV kanal za sva jezična područja, naziva HD Swiss, gdje je o cjelodnevnom programu na sva četiri jezika koji omogućava digitalni model emitiranja. Svaki segment financira vlastiti RTV servis, a konsolidacijski model može uključivati i sustav solidarnosti u kojem brojni i ekonomski snažni segmenti svojevoljno sufinanciraju servise drugih segmenata, u slučaju da njihova sredstva nisu dovoljna za financijsku samoodrživost. Programski sadržaji odražavaju etičke, jezične, kulturne, tradicijske, religijske i druge posebnosti svakog segmenta, ali razvijena i razmjena programskih sadržaja s javnim servisima drugih segmenata
pa su tu i gostovanja pripadnika jednog segmenta u programima drugog segmenta, a RTV servis svih segmenata prate i događaje iz života drugih segmenata. Oslikamo li ove modele na stanje u Bosni i Hercegovini, onda je sasvim izvjesno da trenutni BHRT koji djeluje kao državni servis nosi elemente centralizirajućeg španjolskog modela. Naime, tu imamo elemente koji potiču državne vrijednosti, državni integritet, ali potpuno zapostavljaju elemente kojima se afirmiraju prava konstitutivnih naroda. Govorimo li pak o funkcioniranju entitetskih televizija, RTRS-a i Radiotelevizije Federacije Bosne i Hercegovine, onda tu imamo dezintegrirajući model. Naime, u programima entitetskih televizija sadržaji koji se emitiraju uglavnom negativno konotiraju pripadnike ili drugih naroda ili pripadnike s područja drugog entiteta. Tako da smatramo da, što će se vidjeti i u modelima ustroja RTV sustava u Bosni i Hercegovini, bilo bi najprikladnije uraditi ustroj javnog RTV sustava prema integrirajućem švicarskom modelu. U okviru ovako formatiranog javnog RTV sustava Bosne i Hercegovine, jedan bi servis bio prilagođen svim građanima kao državljanima Bosne i Hercegovine, a po jedan servis bi emitirao program u pravilu na jeziku jednog od konstitutivnih naroda. Kao što možete vidjeti na slajdu, u sklopu ovog modela ustroja, javni RTV sustav Bosne i Hercegovine bi se sastojao od 4 servisa, od BHRT 1 kao tog krovnog ili državnog, uvjetno nazvano i građanskog servisa, koji bi se primarno referirao na građane kao državljane zajedničke države i zajedničkog društva i činio vidljivim i prisutnim njihove vrijednosti u javnom prostoru, i odvojena tri servisa u koji bi program emitirali u pravilu na jeziku jednog od konstitutivnih naroda. U skladu sa načelom konstitutivnosti i uvažavajući činjenicu da je u tijeku proces digitalizacije i da će to uskoro biti moguće, obveza je, unutar ovog modela da sva 4 servisa javnog RTV sustava u Bosni i Hercegovini imaju obvezu emitirati program na cjelokupnom teritoriju Bosne i Hercegovine. Sad ćemo malo pobliže se samo referirati na ono što je bitno za svaki od servisa unutar ovog modela ustroja koji u prvom redu uzima načelo konstitutivnosti naroda kao načelo i koncept na osnovu kojeg treba biti ustrojen javni RTV sustav. Znači, ovaj BHRT 1 bi bio program, odnosno program na tom servisu se emitira na jezicima sva tri konstitutivna naroda, obuhvaća programske sadržaje namijenjene najširoj publici, svim javnostima i svim građanima u Bosni i Hercegovini, uključuje programe od općeg značaja za sve građane, državljane, olimpijske igre, razna prvenstva, zabavne i kulturne manifestacije međunarodnog značaja itd. Ono što je važno spomenuti, jer to zapravo definira ovaj servis, je to da njegovi programski sadržaji trebaju afirmativno konotirati i reproducirati društveni i politički identitet svih građana Bosne i Hercegovine kao pripadnika zajedničkog društva i jedinstvene države, te taj identitet činiti prisutnim, vidljivim i prepoznatljivim u bosansko-hercegovačkom pluralnom javnom i medijskom prostoru, te afirmirati društvena i politička prava svih građana kao državljana Bosne i Hercegovine. Karakteristika ovog BHRTH servisa, kako smo ga nazvali, čije bi sjedište bilo u Mostaru, je to da se unutar njega program emitira u pravilu na hrvatskom jeziku. Taj termin u pravilu ćemo objasniti malo kasnije. Znači, program se emitira u pravilu na hrvatskom jeziku i s programskim sadržajima koji afirmativno konotiraju i reproduciraju društveni, nacionalni i kulturni identitet Hrvata u Bosni i Hercegovini
i čine ga prisutnim, vidljivim i prepoznatljivim u bosansko-hercegovačkom pluralnom javnom i medijskom prostoru, te ti programski sadržaji bi trebali afirmirati društvena i politička prava Hrvata kao konstitutivnog naroda. Možda je ovo prigoda da se kratko osvrnemo i referiramo i na jedan argument koji kaže da je postojeći javni RTV sustav napravljen u skladu s Ustavom i da kroz njega Hrvati su zadovoljili svoje pravo na informiranje na vlastitom jeziku. Mislim da ovaj paragraf govori dovoljno dobro o tome da se unutar zahtjeva Hrvata za servisom na svom jeziku i na ustavnom pravu ne radi samo niti primarno o činjenici da se program emitira na određenom jeziku, već da se produciraju programski sadržaji koji afirmativno konotiraju, znači ne koji negiraju ili na bilo koji način osporavaju, već trebamo imati servis na hrvatskom jeziku i na jezicima i ostalih konstitutivnih naroda, naravno kroz njihove servise, da trebamo imati programske sadržaje koji afirmativno konotiraju i reproduciraju u javnom prostoru društveni, nacionalni i kulturni identitet Hrvata u Bosni i Hercegovini. A što je još osobito važno, jer Hrvati su statusom konstitutivnog naroda dobili i politički subjektivitet i određeni stupanj i oblik političke i institucionalne autonomije. Stoga taj servis na hrvatskom jeziku treba producirati i takve sadržaje koji afirmiraju ta društvena i politička prava Hrvata kao konstitutivnog naroda. Znači, pitanje i problem servisa ili kanala na hrvatskom jeziku nije samo pitanje jezika na kojem se čitaju vijesti, već je pitanje i programskih sadržaja i načina njihovog uređivanja. A naglašavam i to ćemo vjerojatno još jako puno i često naglašavati, da sve te vrijednosti koje smatramo da se trebaju afirmativno konotirati kroz ovaj servis su zapravo vrijednosti koje su zapisane u Ustavu Bosne i Hercegovine i vrijednosti na koje se pozivaju i nekoliko posljednjih deklaracija Europskog parlamenta. Pored tog servisa koji bi emitirao u pravilu na hrvatskom jeziku, dio sustava bi bili i servisi na bosanskom, odnosno na srpskom jeziku, odnosno koji bi program emitirali u pravilu na bosanskom jeziku i afirmativno konotirali i afirmirali ono što sam već sve spominjao kada je bilo riječi o servisu na hrvatskom jeziku samo za druge konstitutivne narode i za druge javnosti. Znači, po istom modelu bi bili ustrojena ta tri nacionalna kanala koji bi zapravo program emitirali u pravilu na jednom od jezika konstitutivnih naroda. Znači, tako imamo i BHRT-B i BHRT-S. Sad ću ukratko iznijeti neka osnovna načela međusobnog odnosa tih servisa unutar ovog sustava. Sva četiri RTV servisa, znači, emitiraju programe iz vlastite produkcije, ali i razmjenjuju programe s ostalim komponentama javnog RTV sustava. Svi javni servisi unutar BHRT-a imaju mogućnost poslovnog i programskog povezivanja kako s ostalim servisima unutar BHRT-a, tako i javnim servisima susjednih i drugih država u skladu s vlastitim poslovnim interesima i programskim potrebama. Kao što ste mogli vidjeti, unutar ovog osnovnog modela ustroja sa ovakva četiri servisa, imamo činjenicu da postojeći entitetski servisi, Radio Televizija Republike Srpske i Radio Televizija Federacije Bosne i Hercegovine, prestaju biti dio javnog RTV sustava i postaju entitetske televizije. Time prestaje i njihovo financiranje iz sredstava RTV pristojbe, a RTV Federacije Bosne i Hercegovine i RTRS,
kao entitetske televizije po ovom prijedlogu bi se trebale financirati iz entitetskih proračuna po analogiji sa županijskim RTV servisima koji se financiraju iz županijskih proračuna. Ali je ostavljena mogućnost da RTRS i RTV FBIH imaju mogućnost poslovnog i programskog povezivanja s bilo kojim javnim servisom unutar ovakvog BHRT-a u skladu s međusobnim poslovnim interesima i programskim potrebama. Ukoliko vodstva kuća tako odluče, a njihovi osnivači prihvate, moguće je i da se RTRS ili RTV Federacije Bosne i Hercegovine s nekim od servisa javnog RTV sustava Bosne i Hercegovine spoje u jedan servis. Odnosno, mi smo, kao što je Ilija rekao, uvijek imali na umu da je sustav, model ustroja sustava kojeg predlažemo, integrirajući model i da on ne samo nudi, već i traži suradnju segmenata, odnosno servisa međusobno, kako međusobno, tako i sa ovim krovnim, odnosno državnim servisom, a u ovom slučaju, odnosno u modelu kad entitetske televizije izlaze iz sustava, iz javnog RTV sustava, ostavili smo i dopustili mogućnost da neki od novo uspostavljenih servisa razviju neku vrstu posebnih odnosa sa određenom entitetskom televizijom. Bilo da se povezuju na načine kako odgovaraju interesima i planovima i potrebama vodstva tih kuća. Tako da, ne znam, BHRTS se može na svaki način povezati sa radiotelevizijom Republike Srpske i napraviti jedan model suradnje koji odgovara vodstvima i menadžmentu te dvije kuće. To je bila osnovna ideja kako smo razvijali taj naš temeljni model, jer smatramo da ustroj javnog RTV sustava u prvom redu mora zrcaliti i odražavati Bosnu i Hercegovinu kao državu tri konstitutivna naroda, a ne se primarno referirati na njen teritorijalni ustroj kroz dva entiteta. Da bi pokazali u kolikoj mjeri je to integrirajući model javnog RTV sustava kojeg predlažemo, sad ćemo objasniti termin u pravilu. Na primjeru BHRTH, gdje bi struktura programa koji bi se emitirao iz programskog centra u Mostaru, kao javnog RTV servisa koji program emitira u pravilu na hrvatskom jeziku, bila sljedeća. Znači, program na hrvatskom jeziku, vlastita ili vanjska produkcija bi činio 60% programa programskih sadržaja, a taj servis, H-servis, bi imao obavezu preuzimati ili kupovati od BHRT-a 1 10% programa na bosanskom, srpskom ili hrvatskom jeziku ili nekoj njihovoj kombinaciji. Isto tako bi imao obvezu 10% programa nabavljati od ostala dva servisa ili ih u vlastitoj produkciji proizvoditi i emitirati. A pored toga smo zadržali i uvažavamo i obvezu i postojećih servisa i sustava da 10% svoje produkcije nabavljaju i kupuju kod nezavisne, odnosno vanjske produkcije. Znači, u toj strukturi programa, zato kažemo da bi to bio servis na koji bi emitirao u pravilu na hrvatskom jeziku, znači on ne bi bio isključivo niti na hrvatskom jeziku, niti bi bio isključivo namijenjen Hrvatima kao zasebnoj javnosti, već bi bio u pravilu na hrvatskom jeziku, imao bi programske sadržaje proizvedene bilo na drugim servisima, bilo kroz vlastitu produkciju na drugim jezicima konstitutivnih naroda i u punoj mjeri, mislim da kroz objašnjenje ovog termina dobivamo uvid koliko je zapravo taj model kojeg nudimo integrirajući model. Znači, ne samo da imamo jedan servis koji je primarno namijenjen građanima kao državljanima ove zemlje, već i ova tri servisa u svojoj strukturi imaju obvezu producirati ili preuzimati programe drugih konstitutivnih naroda i imaju obvezu međusobne suradnje i razmjene i programa i svih drugih elemenata. A tim više mislimo da je ovo dobar termin, jer je on već prisutan bio i još uvijek je prisutan i u javnom i u medijskom i političkom prostoru, jer naime to načelo i termin u pravilu prvi put je korišten
U zakonu o radioteleviziji Federacije Bosne i Hercegovine iz 99. godine, sadržanom u odluci o restrukturiranju javnog RTV sustava, kojim je bilo predviđeno da unutar radiotelevizije Federacije Bosne i Hercegovine postoje dva servisa, jedan u pravilu na bosanskom i jedan u pravilu na hrvatskom jeziku. Znači, mi taj termin nismo izmislili, već se pozivamo na ono što je već bilo primijenjeno u jednoj varijanti zakona o radioteleviziji Federacije Bosne i Hercegovine, a mi smo ga do kraja precizno artikulirali kako bi otklonili sve nedoumice i moguće prigovore od toga da se radi o nekakvim etničkim ekskluzivitetima, podjelama ili bilo čemu drugom što bi moglo narušiti integritet Bosne i Hercegovine kao države i pluralnog bosansko-hercegovačkog društva. Takav ustroj, odnosno model ustroja, afirmira prava konstitutivnih naroda i građana, afirmira pravo svih konstitutivnih naroda u Bosni i Hercegovini na informiranje na vlastitom jeziku na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine kroz vlastiti javni RTV servis i također, što posebno naglašavamo, afirmira i pravo građana kao pripadnika zajedničkog, ali pluralnog društva i jedinstvene, ali više nacionalne države na informacije i sadržaje od opće društvenog i državno-političkog značaja kroz taj javni RTV servis na krovnoj, odnosno državnoj razini. Ako pogledamo izvore i strukturu financiranja javnog RTV sustava, također se tu vodilo računa o praksama demokratskih država, pa se uze ovaj mješoviti model. Naime, temeljem analize financiranja ovih sustava u Europi, vidjelo se da postoje mješoviti modeli gdje se pristojba naplaćuje, ali se omogućuje i financiranje iz komercijalnih izvora. Drugi model je bio gdje se, kao što je u zemljama Beneluxa, dakle u Belgiji, jedni servisi financiraju isključivo iz proračunskih sredstava. Tako da je ovdje uvaženo to načelo i omogućuje se prije svega naplata RTV pristojbe kao izvor financiranja te komercijalni izvori. Zbog dugova koji postoje prema EBU, ovdje je stavljena i C točka koja dodatno omogućava jednokratno ili trajno sufinanciranje kako bi se pokrili postojeći dugovi i eventualni dugovi koji bi nastali nešto kasnije. Obveznici plaćanja RTV pristojbe prema modelu koji nudi Hrvatski narodni sabor bili bi svi građani koji su sklopili ugovor o kupnji TV sadržaja s pružateljem usluga TV sadržaja. Dakle, s telekom operatorima, kablovskim operatorima, satelitskim operatorima i pružateljima usluga internet pristupa sadržaja. Pored građana, kao fizičke osobe koje sklapaju ugovore s nekim od prodavatelja TV sadržaja, obveznici plaćanja pristojbe su i pravne osobe koje imaju potpisan ugovor o kupovini TV sadržaja. Obveza plaćanja RTV pristojbe vrijedi za sve fizičke i pravne kupce TV sadržaja, bez obzira kupuju li te sadržaje kao zaseban proizvod i u sklopu nekih paketa koje nude telekom operateri. Pored navedenih, obveznici plaćanja pristojbe bili bi vlasnici automobila kao fizičke, tako i pravne osobe koji bi plaćali pristojbu pri registraciji automobila. Na ovaj način bi se pokazala i socijalna osjetljivost prema skupinama koje programe prate na klasičan način, dakle bez ovih kablovskih operatera i ne putem interneta, tako da ta skupina ostaje izostavljena od obveze plaćanja RTV pristojbe, kao i one osobe koje nisu vlasnici automobila. Idemo dalje do ovog dopunskog B integrirajućeg modela ustroja, uzimajući obzir složenost društvenih i političkih odnosa, a motivirani željom i namjerom ponuditi prijedlog transformacije koji će u što većoj mjeri biti jednostavno provediv i relativno prihvatljiv. Iznijet je i dopunski, odnosno B, integrirajući model održivog ustroja javnog RTV sustava u skladu ne samo više s definicijom, odnosno s načelom konstitutivnosti naroda, već u skladu s definicijom Bosne i Hercegovine kao države tri konstitutivna naroda i dva entiteta. Takav javni RTV sustav bio bi sastavljen od isto tako četiri komponente, odnosno četiri servisa, BHRT 1,
Radio Televizije Republike Srpske, a Radio Televizija Federacije Bosne i Hercegovine bi se podijelila, odnosno dobili bi dva servisa, Radio Televiziju Federacije Bosne i Hercegovine 1 i 2. Znači, ovaj model je nastao nadogradnjom postojećeg sustava, ali usklađen s načelom konstitutivnosti naroda i oslonjen na dvoentitetsko uređenje. I ovaj model, naravno, odnosno ovakav RTV sustav, ima obvezu da sva četiri servisa emitiraju program na cjelokupnom teritoriju Bosne i Hercegovine. Ono što je posebnost je u ova tri servisa, a BHRT1 ostaje koncipiran na isti način kao što je bio i koncipiran u osnovnom modelu, znači da on afirmativno konotira i reproducira društveni i politički identitet svih građana Bosne i Hercegovine. RTRS1, razlika u odnosu na postojeći ustroj, odnosno koncept RTRS-a, bi bila činjenica da bi on dobio status, odnosno servisa, koji program emitira u pravilu na srpskom jeziku i s programskim sadržajima koji afirmativno konotiraju i reproduciraju ove identitete koje smo spominjali, ali uz ovu nadopunu da taj servis koji je, znači ujedno i servis koji emitira u pravilu na srpskom jeziku, ali je on i entitetski servis, pa ima obvezu da producira i emitira programske sadržaje namijenjene najširoj publici, svim javnostima i svim građanima Republike Srpske kao zasebnoj javnosti, čineći tu entitetsku javnost prisutnom, vidljivom i prepoznatljivom u ovom našem zajedničkom bosansko-hercegovačkom pluralnom javnom i medijskom prostoru. Ista bi situacija bila i kod RTV Federacije Bosne i Hercegovine, znači ovaj jedan servis bi emitirao u pravilu na bosanskom jeziku, ali bi pored te obveze da zadovolji pravo konstitutivnog naroda na vlastiti RTV servis imao i obvezu biti i entitetski servis, odnosno afirmirati i pozitivno konotirati interese svih građana entiteta Federacije Bosne i Hercegovine. Naravno i hrvatski, odnosno servis koji program emitira u pravilu na hrvatskom jeziku, imao bi istu obvezu. Znači, uz zadovoljenje tog načela konstitutivnosti i prava na medijsku autonomiju, u ovakvom dopunskom modelu ovi servisi bi imali ulogu i entitetskih servisa. Znači, referirali bi se primarno na dvije javnosti, na javnost određenog konstitutivnog naroda i na javnost jednog od dva entiteta, tako da bi imali zadovoljeno na razini cijelog sustava i načelo konstitutivnosti, da imamo svaki servis gdje se u pravilu emitira na jeziku jednog od konstitutivnih naroda, i imali bi i zadovoljen kriterij da imamo i entitetske servise, a BHRT kao krovni državni servis je neupitan u oba modela i njegov status nije nikad bio dovođen uopće u pitanje. Kao što smo rekli za ovaj postojeći model, i ovdje sva četiri servisa emitiraju programe, ali i razmjenjuju programe s ostalim komponentama, jer kao što ste mogli čuti, i dalje vrijedi to pravilo da se u pravilu emitira program, odnosno da se razmjenjuje, da se razmjenjuju programski sadržaj sa ostalim segmentima po onom kriteriju 60-10-10-10%. Znači, ovdje bi unutar ovog modela, kojeg smatramo da je možda realniji, prikladniji i jednostavniji za realizaciju, imamo afirmaciju prava konstitutivnih naroda, građana i entiteta. Znači, imamo pravo svih konstitutivnih naroda na medijsku autonomiju, informiranje na vlastitom jeziku, pravo građana kao pripadnika zajedničkog društva i pravo entiteta na javni RTV servis koji prepoznaje specifičnosti svakog od entiteta i čini te entitete, odnosno njihove javnosti, vidljivim, prisutnim i prepoznatljivim u ovom pluralnom, javnom i medijskom prostoru. Organizacijska struktura i način biranja odgovornih osoba je vrlo slična, odnosno po istom načelu kao i u prethodnom modelu, tako da nema potrebe da je posebno sad ponavljamo.
Struktura prihoda bi isto tako bila po konceptu prethodnog modela, znači gdje bi BHRT dobio 30% sredstava od pristojbe uz obvezu da se obveze tog servisa prema Europskoj radiodifuznoj uniji pokrivaju iz proračuna države Bosne i Hercegovine. RTRS bi imao 25% prihoda, a RTV Federacije Bosne i Hercegovine 1 koji bi emitirao na bosanskom jeziku bi imao 30%, a na hrvatskom jeziku 15% prihoda. Mislim da je ovo model u kojem u odnosu na postojeće stanje niko nije oštećen, RTRS dobiva koliko je dobivao, BHRT malo manje dobiva, ali se dio tih prihoda kompenzira kroz ova sredstva koja dobija iz državnog proračuna, a servis koji program emitira u pravilu na hrvatskom jeziku zapravo je tako koncipiran da odgovornost, pa i financijsku odgovornost za njega u prvom redu preuzimaju pripadnici te hrvatske javnosti, tako da se otkloni ona sumnja o kojoj je ranije bilo riječi. Unutar ovog našeg prijedloga, odnosno modela, smo predvidjeli i neke druge promjene unutar sustava. Jedna od tih promjena je i uspostavljanje javnog poduzeća, javni mrežni operator, kao nužne komponente preustroja javnog RTV sustava, neovisno o kojem modelu preustroja se radilo. I dolazimo prema kraju prezentacije i još jednom naglašavamo da ovaj prijedlog, odnosno modeli u njemu izloženi, nije konačno i u svim segmentima razrađeno i definirano rješenje, nego prijedlog o kojem treba otvoriti argumentiranu javnu raspravu u kojoj trebaju sudjelovati sve zainteresirane javnosti u Bosni i Hercegovini. Nakon provedene javne rasprave u ovom prijedlogu, glavno vijeće će preko odjela pristupiti izradi konačnog prijedloga u formi izmjena i dopuna postojećih zakona koje tretiraju ovu oblast, odnosno nacrta prijedloga novog zakona o javnom RTV sustavu BiH. 21 dan od ove današnje javne rasprave bit će omogućeno svima koji su zainteresirani za to da dostave svoje prijedloge, komentare i sugestije. Mi ćemo u međuvremenu nastojati obaviti što više sastanaka i razgovora i sa predstavnicima servisa i privatnih medija, znači sa svim zainteresiranim javnostima, kako bi kad cijeli taj proces se završi mogli izići sa konkretnim prijedlogom izmjena i dopuna postojećih zakona ili, ukoliko to bude potrebno, sa nacrtom prijedloga novog zakona o javnom RTV sustavu Bosne i Hercegovine. Ja bih samo ukratko još onda, i s time ćemo završiti, ponovio glavne naglaske ovog prijedloga KNS-a, a to je da je nužna cjelovita transformacija javnog RTV sustava, da prijedlogom glavnog vijeća HNS-a se zadovoljavaju potrebe svih društvenih segmenata i snažno štiti državni integritet i zajedničke društvene vrijednosti. Predloženim izborom tijela javnih RTV servisa osigurava se politička neovisnost, urednička sloboda i mogućnost javnosti da nadzire javne RTV servise i afirmira se pravo na kulturnu, obrazovnu i jezičnu autonomiju konstitutivnih naroda. Usto ću ponoviti i glavne zaključke prijedloga kojeg ste imali priliku dobiti u formi knjižice. Prvi od tih zaključaka prijedloga je da je koncept i model ustroja javnog RTV sustava trebaju biti usklađeni s osnovnim i nadkrovljujućim načelom Ustava Bosne i Hercegovine, načelom konstitutivnosti naroda, te uvažavati činjenicu da je Bosna i Hercegovina sastavljena od dva entiteta. Drugi zaključak je da u skladu sa našim društvenim političkim specifičnostima da smatramo da je najprikladniji koncept i model ustroja javnog sustava takozvani integrirajući model koji je u praksi primijenjen u Švicarskoj, jer u integrirajućem modelu ustroja posebnosti segmenata se uvažavaju, ali se ističu i integracijske vrijednosti zajedničkog društva. Segmenti, u našem slučaju konstitutivni narodi, u ovom modelu ne vide gotovo nikakvu opasnost od pokušaja asimilacije,
niti od stvaranja zajedničkih vrijednosti na razini pluralnog bosansko-hercegovačkog društva i složene multinacionalne države, te svjesno, mislim da je to važno naglasiti, da u tom slučaju ti segmenti svjesno i svojevoljno pristaju njegovati i dijeliti te zajedničke vrijednosti. Primarna ciljna skupina svakog servisa je jedan segment, ali se niti na koji način ne isključuju programske potrebe recipijenata koji ne pripadaju tom segmentu. Treći zaključak bi bio da Hrvati kao konstitutivan narod u Bosni i Hercegovini imaju ustavno pravo na vlastiti javni RTV servis, odnosno pravo ne samo na javni RTV servis koji program emitira u pravilu na hrvatskom jeziku, nego i javni RTV servis čiji programski sadržaji afirmativno konotiraju i reproduciraju društveni, nacionalni i kulturni identitet Hrvata u Bosni i Hercegovini i čine ga prisutnim, vidljivim i prepoznatljivim, te afirmiraju društvena i politička prava Hrvata kao konstitutivnog naroda. I četvrti zaključak. Četvrti zaključak da je javni RTV servis u pravilu na hrvatskom jeziku treba biti sastavni dio javnog RTV sustava Bosne i Hercegovine i kao takav financiran iz javnih sredstava. Time i završavamo ovaj prvi dio današnje javne rasprave, odnosno prezentaciju našeg prijedloga i modela, i hvala vam lijepo na dolasku i pozornosti.